Tijekom 20. stoljeća malo je pisaca s takvom jasnoćom promatralo cijenu življenja u obmani kao Aleksandar Solženjicin. Vidio je to iznutra, zemlju u kojoj se strah pretvorio u oprez, a laž u rutinu. U tvornicama, u uredima i u učionicama ljudi su ponavljali ono što su znali da je lažno, ne iz uvjerenja, već kako bi sačuvali mir. Laž se prestala doživljavati kao nametanje i postala je zajednička vljudnost, oblik tihog suživota koji je jamčio mir. U arhipelagu Gulag i u drugim dijelima napisanim nakon godina zatvora i progonstva, Solženjicin je portretirao tu nevidljivu transformaciju. Trenutak u kojem moć više ne treba nametati obmanu, jer je društvo samo reproducira. Shvatio je tada da se najtrajnija domina ne održava silom, već pokornošću. Kada laž poprimi ton razumnog, ona postaje stabilna. Što ostaje od naroda kada laganje postane njegov najsigurniji oblik ravnoteže? Odgoj granice, naučiti nadzirati samoga sebe. Prije zatvora, Aleksandar Solženjicin već je shvatio nešto bitno. Vlast nije trebala vidljive prijetnje da bi se nametnula. Bilo je dovoljno da je netko jednom pao. Od tada se svaki pokret mjerio, svaki komentar ispravljao prije nego što bi se rodio, svaki pogled izbjegavao je ići predaleko. Tako se počeo oblikovati osebujan jezik, onaj u kojem se moglo govoriti o svemu, sve dok to nije značilo ništa. U odjelu za rak taj proces dobiva oblik u bolnici gdje pacijenti čekaju, sumnjaju, šute. Strah ne dolazi od stražara ni od zidova, već iz moralne klime koju svi prihvaćaju. Bolesnici znaju koje teme ne smiju dirati, koje stavove moraju hiniti. Nitko ih ne nadzire, ali svatko pazi na onog drugoga. Solženjicin tu scenu pretvara u ogledalo društva, bolesno tijelo kao metafora predane duše. Rak napreduje polako, baš kao i laž. Liječenje olakšava, ali ne liječi. Bolest se podnosi, strah također. Oboje se integriraju u rutinu. U tom svijetu dostojanstvo se svodi na očuvanje minimuma. Propusnica, krevet, bilježnica, radna smjena. Aspiracije se sužavaju dok ne stanu u oprez. Solženjicin je u tom smanjenju vidio jednu od najdubljih tragedija ljudskog bića pod totalitarizmom, gubitak želje za slobodom. Ne zato što je netko zabranjuje, već zato što postaje neugodna. Duša, naviknuta na kalkulaciju, prestaje tražiti visinu. Postaje praktična, poslušna, učinkovita. Naizgled, život teče svojim tijekom. U dubini ispraznio se od svrhe. Pisac je shvatio da je najučinkovitija cenzura bila unutarnja. U prvom krugu, zatvorenici laboratorija discipline poznaju granice, a da ih nitko ne iscrtava. Govore s ironijom, kreću se pažljivo, izbjegavaju kompromitirajuće fraze. Svaki razgovor pun je namigivanja, zajedničkih tišina. Strah je prestao biti emocija i postao je odgoj. Solženjicin opisuje to stanje gotovo kliničkom preciznošću. Narod koji je naučio kako se ponašati, a da se ne sjeća zašto. Norme straha prenose se kao lijepo ponašanje. Biti oprezan znači biti razuman. Otvorena sumnja čini se kao nedostatak poštovanja prema općoj ravnoteži. Ta transformacija ima nevidljivu cijenu. Kada strah postane navika, duša zamire. Sposobnost zgražanja nestaje, a laž više ne izaziva gnušanje. Solženjicin je primijetio da dugotrajni strah proizvodi varljiv mir, mir onoga koji je odustao od iščekivanja nečeg drugačijeg. U sovjetskim uredima taj je mir bio znak postignutog reda. Zidovi su bili čisti, satovi su radili, izvještaji su se predavali na vrijeme. Ali ispod te točnosti živjela je praznina. Pisac je u toj normalnosti vidio oblik kolektivne anestezije. Strah se naučio prerušiti u disciplinu. Miješao se s odgovornošću, s oprezom, sa zrelošću. Odrasli su učili mlade da se ne kompliciraju, da se ne ističu, da održavaju niski profil. Te svakodnevne fraze zamijenile su drevne vrline. Hrabrost se pretvorila u nespretnost, iskrenost u nepromišljenost. Poslušnost je poprimila oblik mudrosti. U toj kulturnoj promjeni Solženjicin je otkrio najtrajniji trijumf sustava. Postići da ljudi ne osjećaju vlastito ropstvo. Tijekom godina Gulaga autor je potvrdio da to pripitomljavanje duše preživljava čak i iza rešetaka. Mnogi zatvorenici radije su se prilagođavali nego razmišljali.
Navika straha štitila ih je od boli. Izbjegavanje problema postalo je instinkt. Neki su učili predvidjeti želju tamničara, odgovoriti prije nego što povik stigne. Solženjicin je u toj pokornosti vidio rezultat dugog odgoja straha. To više nije bilo ugnjetavanje, to je bilo učenje. I ono najstrašnije, govorio je, jest to što se koji nauči slušati uvjerava da sluša zbog razumnosti, a ne zbog straha. Pisac nije nastojao dramatizirati to stanje, već ga razumjeti. Svakodnevni strah bio je stvarniji od heroizma, uporniji od nasilja. Nije trebao epopeje. Njegova snaga ležala je u njegovoj normalnosti. Zato su u njegovim pričama scene eksplicitnog užasa rijetke. Ono što dominira je atmosfera, suzdržana gesta, skrenut pogled, presječena rečenica. Solženjicin je htio pokazati kako ropstvo može izgledati kao oblik ravnoteže. Cijelo društvo može živjeti unutar te obmane, uvjereno da sve ide dobro, sve dok nitko ne kaže suprotno. To tiho odricanje prenosilo se s generacije na generaciju. Strah se nasljeđivao kao genetski oprez. Mladi su učili smiješiti se bez entuzijazma, pisati bez nijansi, govoriti sigurnim frazama. U toj disciplini država je pronalazila svoj najdublji uspjeh. To nije bila kontrola tijela, bila je to okupacija duše. Solženjicin je shvatio da režim više ne treba nikoga uvjeravati, bilo je dovoljno održavati naviku. Kada strah postane rutina, sloboda prestaje izgledati potrebnom. A kada se sloboda prestane željeti, laž se postavlja kao druga priroda. Nakon razočaranja, društvo koje i dalje luta bez cilja. U svakodnevnom životu Sovjetskog carstva, Aleksandar Solženjicin naučio je gledati ono što su drugi samo tolerirali. U uredima, u tvornicama i u hodnicima instituta, privatni razgovori postajali su ispušni ventil, ljudi su govorili šaptom, kritizirali tiho i zatim se vraćali za svoj stol. Taj mali krug pritužbi bio je jedini prostor u kojem se istina još činila dopuštenom. Ali od nje se više nije očekivala nikakva promjena. Ono što je nekada bilo uvjerenje pretvorilo se u naviku. Solženjicin je rano shvatio da ta atmosfera nije trebala vidljivu propagandu. Poslušnost se više nije nametala, ona se sama predviđala. Na svakom sastanku ponavljale su se predvidljive formule, prazne fraze koje su davale sigurnost. Ljudi su znali da lažu, a znali su to i slušatelji. Unatoč tome, svi su pljeskali. Činili su to kako bi izbjegli rizik, kako bi sačuvali dozvolu, adresu, komadić stabilnosti. Ta scena koju će viđati godinama pokazala mu je nešto dublje od straha, prihvaćanje laži kao rutine. U toj dnevnoj gesti, bez eksplicitnog nasilja, cijelo društvo učilo je preživjeti lažući. Aleksandar Solženjicin gledao je kako se život počinje organizirati oko odglumljene normalnosti. U hodnicima samizdata rukopisi su kružili kao glasine, kao mali bjegovi slobodne misli. Zaposlenici instituta razmjenjivali su papire, izjadali se na trenutak i vraćali svojim zadacima. Žalba se transformirala u ritual koji nije tražio promjenu, samo olakšanje. Govoriti o korupciji, o bijedi ili o obmani služilo je da se čovjek osjeća još uvijek ljudskim. Ali razgovor bi uvijek završavao istom frazom: što možemo učiniti? I ta ponavljana gesta nemoći bila je već jedan oblik poslušnosti. U tom kontekstu jezik se počeo lomiti. Riječi koje su prije značile hrabrost, pravdu ili istinu postajale su administrativni klišeji i parole su punile novine i govore. Stvarno značenje rečenica isparavalo je, ali nitko to nije htio priznati. Svaki ured održavao je vlastiti mjehur korisnih formula. Bitno više nije bilo reći nešto istinito, već ponavljati bez uvjerenja. Tako je laž, prerušena u rutinu, postajala tkivo koje je držalo društveni život. U tom okruženju ljudi više nisu razlikovali oprez od predaje, naučili su ostati mirni. Znanstvenik koji je glumio rezultate kako bi sačuvao svoj laboratorij, novinar koji je pisao automatske hvalospjeve, profesor koji je izostavljao zabranjena imena. Svi su znali što rade. Savjest nije spavala, bila je umorna. Solženjicin, koji je proživio tu nepomičnost prije uhićenja, opisivao ju je kao moralnu obamrlost. To nije bio otvoreni kukavičluk, to je bio instinkt onoga koji se grčevito drži minimuma. U toj gesti nastavljanja života duša se navikavala gubiti svoj oblik.
Zemlja se činila kao da napreduje, ali ispod površine nakupljala se vrsta kolektivnog umora. Industrijska postignuća i parade skrivali su osjećaj praznine. Ljudi više nisu očekivali istinu, samo mir. Bio je ponos u spomenicima, u raketama i u parolama, ali to je bio ponos bez korijena. Pisac je u tom miru vidio tihu bolest, naviku življenja bez vjerovanja. Laž je postala praktičnija od razmišljanja, isplativija od dostojanstva. Ono lažno održavalo je red, ono istinito ugrožavalo je udobnost. Najveća ironija tog vremena prema njemu bila je u tome što se nitko nije osjećao krivim. Kolektivna laž nije trebala svjesnu zlobu. Funkcionirala je kao koreografija naučena od djetinjstva. Ljudi su znali koje geste ponavljati, koje emocije pokazati, koje tišine čuvati. Nitko nije naređivao lagati, svi su razumjeli da je to ispravno. Sustav se nije nametao silom, već konsenzusom. Solženjicin će to nazvati organizacijom laži, mašinerijom koja nije trebala vidljive ideologe. Njen zupčanik bio je ljudski, svakodnevni, kućni. U međuvremenu, razgovori su i dalje punili pušionice instituta. Tamo se govorilo o ekonomskoj propasti, o privilegijama dužnosnika, o rastućem siromaštvu. Svi su se slagali da nešto nije u redu, ali svatko bi dodao isti završetak: ne možemo ništa učiniti. Ta rečenica, ponovljena 1000 puta, bila je, za Solženjicina, znak da je laž pobjedila. Ne zato što su ljudi vjerovali u nju, već zato što su prestali vjerovati u vlastiti glas. U toj točki obmana je prestajala biti nametanje i postajala je utočište. Pisac je u toj rezignaciji osjećao oblik duhovnog ropstva. Strah više nije trebao zatvore, postao je unutarnja navika. Ta se kontrola provodila iznutra. Svaka osoba ju je primjenjivala na sebi prije nego što bi progovorila, prije nego što bi pisala, prije nego što bi pogledala predaleko. U godinama prije uhićenja Solženjicin je shvatio da ta tišina nije bila zbog vidljivog terora, već zbog udobnosti da se ne izgubi ono malo što je ostalo. Naučilo se cijeniti mir iznad istine i taj izbor, ponovljen milijune puta, držao je cijelu zgradu. Društvo je i dalje funkcioniralo, ali bez vjere u sebe. Novine su objavljivale trijumfe, građani su stajali u redu. Sve se činilo stabilnim, a ipak ispod tog mira širio se umor bez imena. Pisac je gledao kako se laž, koja je u drugo vrijeme bila sredstvo za preživljavanje, pretvara u temelj postojanja. Cijela je zemlja udisala taj zrak. To nije bila pogreška niti zavjera, to je bio rezultat 1000 malih svakodnevnih ustupaka. Nitko to nije odlučio, jednostavno se dogodilo. U toj točki počinje Solženjicinov filozofski pogled. Za njega laž nije bila samo politički instrument, bila je način života. Naučila se prerušiti u normalnost, pomiješati se s jezikom, izgledati razumno. I kada društvo prihvati taj suživot s lažnim, prestaju mu trebati cenzori. Upravlja se samo. U tom opažanju, donesenom iz izravnog iskustva, a ne iz teorije, počinje korijen cijelog njegovog kasnijeg razmišljanja. Ideja da istina ne umire odjednom, već od ravnodušnosti. Svaka tišina, svaka gesta, svaka rečenica ponovljena bez vjerovanja u nju, kopa joj grob. Tako je mladi zatvorenik, koji će kasnije napisati Arhipelag Gulag, shvatio pravo lice pokornosti. To nisu bili stražari, ni zakoni, ni kazne. Bila je to navika prihvaćanja lažnog kako se ne bi izgubilo ono malo što se ima. To otkriće obilježit će cijelo njegovo djelo. Od bolnica u odjelu za rak do laboratorija u prvom krugu, isti puls struji kroz njegove likove. To su muškarci i žene koji su naučili šutjeti, a da to nisu primijetili. I u toj ponavljanoj tišini Solženjicin je vidio početak svakog propadanja. Jer kada društvo nauči živjeti u laži, više mu ne trebaju diktatori. Dovoljan mu je vlastiti strah. Mentalna tvornica laži. S prolaskom godina, Aleksandar Solženjicin je primijetio da se laž više nije ograničavala na svakodnevni strah, transformirala se u doktrinu. Ono što je prije bila tišina ili pogodnost, postalo je sustav. Država je trebala opravdati sve i učinila je to služeći se jezikom znanosti, tehnike i planiranja. Falsifikat je prestao izgledati vulgarno i zaogrnuo se preciznošću. U uredima se govorilo o proizvodnji, o napretku, o povijesnoj neizbježnosti.
Svaka riječ zamjenjivala je pitanje. Statistike, petogodišnji planovi i teorije razvoja nisu nastojali opisati stvarnost, već je prikriti. Ta racionalnost postala je vjera. A onaj tko je u nju sumnjao, činio se kao neprijatelj znanja. Solženjicin, koji je izbliza upoznao taj mehanizam u istraživačkim institutima prije uhićenja, gledao je kako misao postaje instrument vlasti. U prvom krugu rekreirao je to okruženje gdje se inteligencija koristila za uljepšavanje kontrole. Znanstvenici zatvoreni u nadzirane laboratorije radili su na usavršavanju aparata za nadzor, izračunavali putanje, dešifrirali glasove, a činili su to mješavinom ponosa i pokornosti. Nisu vjerovali u ideologiju, ali su trebali pripadati njoj. U tom paradoksu ležalo je novo lice laži. Nije tražila vjeru, tražila je suradnju. I dok je razum služio ugnjetavanju, istina je ostajala prognana u ime logike. Ta mentalna tvornica počivala je na principu koji je Solženjicin ponavljao s ironijom. Uvjeti određuju sve. Bila je to formula koja je oslobađala pojedinca svake odgovornosti. Ako okolina objašnjava čovjeka, onda nitko ne bira, nitko ne odgovara. Moral nestaje, zamijenjen sociologijom i planiranjem. Ta ideja, predstavljena kao znanstvena istina, bila je srce kolektivne samoobmane. Šefovi su mogli tlačiti, dužnosnici lagati, a tehničari šutjeti bez grižnje savjesti. Sve se opravdavalo povijesnim kontekstom. U arhivima Gulaga taj se izgovor pojavljivao u svakom izvještaju. Nitko nije bio kriv, svi su bili proizvod nečeg većeg. Pisac je shvatio da je ova racionalizacija zla opasnija od vidljive brutalnosti. Nasilje se iscrpljuje, ali se laž koja se predstavlja kao znanje umnožava. Prerušava se u objektivnost, objavljuje se u biltenima, poučava se u školama. U arhipelagu Gulag opisao je tu mašineriju gdje se logika sustava nametala čak i onima koji su znali da je lažna. Pravosudnom aparatu trebale su brojke, političkom teorije, a akademik je morao ponuditi temelj oboma. Rezultat je bila cijela zemlja koja gradi paralelni svemir podataka i parola, svijet matematički uređen i moralno prazan. Solženjicin je promatrao kako tehnički jezik zamjenjuje zdrav razum. Dokumenti su se punili birokratskim terminima, dvosmislenim formulama i kružnim rečenicama koje nitko nije razumio, ali su ih svi ponavljali. Svrha je bila jednostavna, ukloniti pitanje. Ako sve ima službeno objašnjenje, razmišljanje postaje pogreška. Ta zamjena misli formulom bila je, za njega, korijen duhovne korupcije. Na sastancima planiranja, inženjeri i računovođe koristili su brojeve kao štitove. Nitko nije htio biti onaj koji će reći da nešto ne funkcionira. Praktična istina bila je politički rizik. Tako je laž stjecala prestiž metode. Ideologija se hranila tom potrebom za redom. Pretvarala je ljudski kaos u jednadžbe. Obećavala je da će, ako se slijede zakoni materijalizma, povijest kulminirati u savršenstvu. To obećanje fasciniralo je generacije intelektualaca. Solženjicin je u njemu vidio privid, moderan oblik idolopoklonstva. Umjesto bogova obožavalo se planiranje, umjesto morala učinkovitost. U njegovim romanima likovi se opravdavaju govoreći da se pokoravaju dijalektici ili zakonima razvoja. Taj žargon nije izražavao znanje, već elegantnu pokornost. Laž je postajala ugledna, a ono lažno poprimalo je ton neizbježnog. Ta ideološka racionalnost proizvodila je iluziju apsolutne kontrole. Sustav se činio kao da zna sve, brojke proizvodnje, ritmove rada, buduće ciljeve. Međutim, ispod te točnosti rasla je praznina. Solženjicin je shvatio da laž ne samo da je izobličavala moral, već je uništivala i osjećaj za stvarnost. Ljudi su prestajali primjećivati ono što je istinito, jer više nisu imali riječi kojima bi to imenovali. Sve je ostajalo umotano u eufemizme. Zatvori su bili centri za preodgoj, čistke, nužne prilagodbe, cenzura, kulturna zaštita. U toj izvrnutoj semantici razum se pretvarao u vlastitu karikaturu. Unutar tog svijeta neovisna misao rezultirala je opasnom jer je otkrivala nedosljednosti. Režim je preferirao praznu točnost nad neugodnom istinom. Solženjicin je pripovjedao da se čak i u ćelijama Šaraške, zatvorima za znanstvenike,
i dalje raspravljalo o formulama i projektima istim profesionalnim tonom kao u slobodnom laboratoriju. Nitko nije htio priznati da služe laži. Ta samoobmana omogućavala im je da očuvaju tehničko dostojanstvo dok su gubili moral. Znanost bez savjesti transformirala se u najuglađenije lice totalitarizma. U toj strukturi laž je postala racionalna, planirana i samodostatna. Više nije ovisila o strahu običnog građanina, već o poslušnosti prosvijećenih. Sustav je pronašao svog najvećeg saveznika u inteligenciji koja se odrekla istine u ime znanja. Solženjicin je to razumio kao degradaciju duše. Kada se razvede od savjesti, bilo što se opravdava. Vidio je to kod birokrata Gulaga, koji su pisali izvještaje besprijekornom preciznošću o ljudskim sudbinama koje nikada neće vidjeti. Vidio je to kod tehničara koji su podešavali mehanizme ne pitajući se što hrane. Ta obrazovana sljepoća bila je, za njega, bit stoljeća. Na kraju te refleksije, pisac je shvatio da neprijatelj nije bio samo vidljiva vlast, već misao koja joj je služila. Laž je naučila govoriti jezikom razuma. Više nije trebala vikati, bilo je dovoljno objasniti. U tom uređenom miru zlo je postalo logično. I ono najuznemirujuće u toj logici prema Solženjicinu bilo je to što se predstavljala kao napredak. Tko ju je prihvatio, osjećao se modernim, racionalnim, znanstvenim. Nitko se nije vidio kao suučesnik, jer su svi vjerovali da se pokoravaju istini metode. Tako se rađao savršen sustav, onaj u kojem se laž nije nametala silom, već uvjerenjem da je razumna. Podijeljeni pristanak, kako nitko ne odlučuje, a svi održavaju sustav. U svescima arhipelaga Gulag, Aleksandar Solženjicin pokazao je fenomen uznemirujući od otvorene represije, mašineriju pristanka. Nijedan totalitarni sustav ne bi se mogao održati samo s policajcima i zatvorima. Treba mu nešto diskretnije i trajnije. Treba mu da ljudi surađuju, ne s entuzijazmom, već s rutinom. Na svakoj razini, radnici, suci, umjetnici, birokrati, pisac je otkrio isti oblik sudjelovanja, onoga koji pomaže održati nepravedno kako život ne bi stao. Nema heroizma ni zlobe, samo prešutni dogovor. Tako funkcionira nevidljiva suradnja, tiho ljepilo koje drži laž na nogama. Solženjicin se prisjećao kako je početni strah ustupio mjesto zajedničkoj normalnosti. Radnici su ispunjavali nemoguće kvote, potpisivali lažne izvještaje i slijedili naredbe bez rasprave. Direktori su odobravali bilance za koje su znali da su nerealne. Umjetnici su portretirali sreću koja nije postojala. Na sudovima suci su čitali presude koje su napisali drugi. Svatko je, u svom prostoru, pridonosio farsi. Nitko se nije vidio kao suučesnik, jer se sve činilo neizbježnim. Rad se morao nastaviti, obitelj je morala jesti, zemlja je morala napredovati. U tom lancu opravdanja, vlast je pronalazila svoju najstabilniju bazu, suradnju onih koji su govorili nemam izbora. Pisac je ispričao da je čak i unutar Gulaga ta struktura i dalje bila živa. Zatvorenici su prihvaćali uloge, stražari su ispunjavali kvote, liječnici su potpisivali diktirane dijagnoze. Poslušnost je postala društveni instinkt. Nitko nije trebao nadzirati sve. Svaka je skupina kontrolirala sljedeću. Solženjicin je u tome vidio savršenu arhitekturu. Sustav nije nametao zlo odozgo, raspodijelio ga je među svima. Ta fragmentacija dužnosti razvodnjavala je krivnju i umnožavala učinkovitost. Krvnik nije osjećao mržnju, birokrat nije osjećao odgovornost, građanin nije osjećao moć. I tako, bez izravne namjere, milijuni su pridonosili istom rezultatu. U Živjeti bez laži, Solženjicin je objasnio da se ta suradnja nije održavala stalnim nasiljem, već pogodnošću. Laž je nudila sigurnost, a sigurnost je postala vrijednija od istine. Ljudi su radije ostajali unutar obmane jer im je omogućavala da žive mirno. Reći ono što se očekivalo, potpisati ono što se tražilo, glumiti entuzijazam, male geste prilagodbe koje su, zbrojene, držale cijelu strukturu. Pisac je to nazivao pokornošću svakodnevice. Svaka osoba postajala je zupčanik moralne mašinerije koju nitko nije odlučio izgraditi, ali koju su svi održavali u radu. Radnici su proizvodili za izmišljene brojke, znajući da su izvještaji lažni.
Novinari su pisali unaprijed pripremljene naslove, uvjereni da tako stoje stvari. Profesori su izostavljali zabranjena imena kako bi zaštitili svoja radna mjesta. Nitko nije nanosio izravnu štetu, ali su svi hranili inerciju. Solženjicin je primijetio da je ta vrsta suradnje bila dublja od straha. Bila je to tihi pakt između milijuna umornih savjesti. Kada laž prestane izgledati tuđom i postane dio rutine, vlast se više ne treba nametati. Upravlja se sama. Autor je pokazivao tu dinamiku bez upiranja prstom u krivce. Ono što ga je zanimalo nije bio sud, već razumijevanje mehanizma. U njegovoj analizi moderno zlo ne rađa se iz okrutnosti, već iz navike poslušnosti. Dužnosnik koji potpisuje bez čitanja, radnik koji proizvodi bez vjerovanja, umjetnik koji slika ono što se od njega traži. Svi sudjeluju u istom procesu. Svatko vjeruje da je nevin jer samo ispunjava svoju dužnost. Tako se odgovornost razvodnjava, a šteta se izvršava, a da je nitko ne preuzme kao vlastitu. U svojim svjedočanstvima iz Gulaga pisac opisuje scene gdje automatska poslušnost zamjenjuje bilo kakvo razmišljanje. Stražari koji nadziru bez mržnje, šefovi koji ponavljaju apsurdne naredbe, zatvorenici koji odaju druge u zamjenu za kruh. Nitko se ne osjeća odgovornim jer se sustav čini većim od svih. I ta percepcija je njegov trijumf. Vlast ne treba uvjeravati, treba samo da ljudi prihvate svoju ulogu. Solženjicin je to nazivao mrežom pogodnosti, tkaninom tako finom da nitko ne zna gdje počinje ni gdje završava. Svaka gesta je mala, ali cijelina drži cijelu strukturu. U njegovu razmišljanju svakodnevni pristanak bio je destruktivniji od otvorene represije. Jer represija stvara vidljive žrtve i krivce, dok nevidljiva suradnja rastače svaku granicu. Zlo postaje neosobno, tehničko, gotovo razumno. Izvještaji iz Gulaga puni su birokratskih fraza gdje se svaki užas svodi na administrativni postupak. Sam jezik surađuje, lišava činjenicu emocije i pretvara nepravdu u proceduru. Solženjicin je u toj neutralnosti vidio najjasniji znak moralne dekadencije, trenutak u kojem se laž izvršava bez ljutnje, samo iz navike. Pisac je inzistirao na tome da to prihvaćanje nije trebalo ideologiju. Bila je dovoljna želja za izbjegavanjem problema. Uživjeti bez laži predlagao je minimalni izlaz, odbijanje ponavljanja neistine. Ne boriti se, ne proglašavati, samo se suzdržati od sudjelovanja. Bio je to oblik otpora koji je počinjao u intimi, raskinuti tihi pakt. Ali čak se i to odricanje činilo previše rizičnim za mnoge. Trebalo je malo lagati kako bi se sačuvao mir. Trebalo je popustiti kako bi se ostalo živim. Tako je sustav pronalazio svog najboljeg čuvara, oprez običnih ljudi. U tom portretu Solženjicin nije tražio buđenje krivnje, već savjesti. Htio je pokazati kako pasivnost može imati veću snagu od mržnje. Zlo ne viče uvijek, ponekad šapuće glasom ispunjene dužnosti. U radionicama, u uredima i u kazalištima svatko ispunjava svoj dio, a rezultat je neuništiva zgrada zajedničke laži. To je nevidljiva suradnja koja prolazi kroz njegovo djelo. Konsenzus bez riječi koji drži laž na nogama, čak i kada je nitko ne brani. Kada dobro i zlo prestanu biti svačiji. U godinama zatočeništva, Aleksandar Solženjicin počeo je shvaćati da sloboda nije mjesto, već granica koju svatko iscrtava unutar sebe. Gulag je ljudima oduzeo sve, odjeću, ime, nadu. Ali u toj golotinji otkrio je da je još uvijek ostao teritorij koji vlast nije mogla okupirati. Savjest. Ta granica, nevidljiva i osobna, bila je polazišna točka njegove transformacije. Nije se radilo o bijegu, niti o pobjedi nad neprijateljem, već o zaustavljanju suradnje s laži. Iz ćelije pisac je shvatio da istina nije apstraktni ideal, već svakodnevna praksa, biranje do koje mjere sudjelovati. U arhipelagu Gulag opisao je taj proces bez uzvišenosti. U početku je, kao i svi zatvorenici, slušao kako bi preživio. Potpisivao je formulare, ponavljao parole, stajao u redu bez razmišljanja. Bila je to mehanika zatočeništva, ali s vremenom je počeo primjećivati da ta unutarnja pokornost produžuje zatvor. Dokle god je prihvaćao neistinu, i dalje je bio zatvorenik, iako bi se rešetke otvorile.
Shvatio je da pravi bijeg počinje kada čovjek prestane ponavljati ono za što zna da je lažno. Ta savjest ga je odvojila od ostalih, ali mu je dala i novu vedrinu. Strah je slabljenje istim ritmom kojim je istina dobivala prostor. Otkriće je bilo postupno. Solženjicin ga pripovijeda kao proces pročišćenja. To nije bilo iznenadno prosvjetljenje, već niz malih odbijanja, odbijanje potpisivanja lažnog izvještaja, ponavljanja službene priče, hlinjenja poštovanja prema korumpiranom šefu. Svaki čin bio je beznačajan izvana, ali je u njegovoj unutrašnjosti bio odlučujući korak. Počeo je shvaćati da laž treba njegov glas da bi postojala. Ako bi on šutio, nešto bi se slomilo u mehanizmu vlasti. Ta intuicija, rođena u najkontroliranijem mjestu na svijetu, postala je njegovo životno načelo. U logorima se istina nije propovijedala, ona se prakticirala. Nije se mogla proglasiti naglas, ali se mogla živjeti u tišini. Solženjicin je primijetio da su neki zatvorenici čuvali dostojanstvo bez govora. Dijelili su kruh, govorili istinu među sobom, odbijali su odati druge. Ta dosljednost bila je oblik nevidljivog otpora. Nitko ih nije nazivao herojima, ali samo njihovo postojanje podsjećalo je da laž nije neizbježna. U svojim bilježnicama autor je napisao da ljudska savjest ima točku bez povratka, prag koji, jednom prijeđen, više ne dopušta pretvaranje. Do ovdje sudjelujem. Ta rečenica sažimala je moralnu granicu koju je otkrio. Ta granica nije odvajala dobre od loših, već iskrene od prilagođenih. Na ispitivanjima su stražari htjeli da zatvorenici potpišu vlastitu verziju zločina. Nisu tražili pravdu, već suradnju. Solženjicin je shvatio da je prihvaćanje tog potpisa bio čin razorniji od same osude. Potpisati je značilo ući u logiku sustava. Odbiti je značilo povratiti dušu, čak i ako je to značilo godine prisilnog rada. U tom odricanju od pristanka, istina je prestajala biti koncept i postajala je unutarnja supstanca. Čovjek koji odbija lagati može ostati zatvoren, ali više ne pripada režimu. Tijekom svog zatočeništva Solženjicin je vidio da su oni koji su držali tu granicu preživljavali na drugačiji način. Nisu bježali od patnje, ali su čuvali vedrinu koju tamničari nisu razumjeli. Vlast je mogla slomiti tijela, ali nije mogla saviti savjest. Ta razlika bila je nevidljiva, ali stvarna. Oni koji su nastavili surađivati kako bi dobili male pogodnosti, bolju hranu, manje rada, činili su se slobodnijima, ali su bili više vezani. Oni koji su odbijali lagati, iako su skupo plaćali, postigli su oblik neovisnosti koji im nitko nije mogao oduzeti. Na dnu gulaga pisac je vidio rođenje slobode bez dozvola. To iskustvo transformiralo je njegovo razumijevanje zla. Više ga nije vidio kao vanjsku silu, već kao unutarnji izbor koji se svakodnevno obnavlja. Linija koja odvaja dobro od zla prolazi kroz srce svakog čovjeka, napisat će kasnije. Ta ideja nije nastojala suditi, već objasniti zašto se istina nije mogla nametnuti izvana. Svaka osoba morala je povući vlastitu granicu. Nitko to nije mogao učiniti umjesto drugoga. U tom smislu, gulag je za njega postao moralna škola. Mjesto gdje je patnja otkrivala veličinu ljudske savjesti. Solženjicin je počeo bilježiti te trenutke lucidnosti u kratkim bilješkama, koje će kasnije formirati filozofsku jezgru njegovog dijela. Istina je postala njegova jedina mjera. Nije bilo važno prepoznaje li je itko, bilo je dovoljno živjeti je. Otkrio je da je govorenje istine u okruženju laži bio čin slobode jednako radikalan kao i fizički bijeg. Nije ju trebalo vikati. Bilo je dovoljno ne izobličavati je. Pisac je shvatio da istina ima tihu snagu. Kada čovjek prestane lagati, laž gubi hranu. To otkriće pratit će ga do njegovog progonstva i obilježit će njegovu konačnu poruku svijetu. Na njegovim najintenzivnijim stranicama istina se pojavljuje kao stroga prisutnost. Ne obećava spasenje ni nagradu, samo dosljednost. Solženjicin je u njoj vidio jedini mogući oblik iskupljenja. Ne ideološku ni religijsku istinu, već unutarnju istinu. Čin priznavanja stvarnog, bez ukrasa i izlika. U logoru je taj čin mogao biti jednostavan poput priznanja vlastitog straha ili prepoznavanja nepravde bez opravdavanja iste. Ta minimalna iskrenost bila je
za njega početak svake slobode. U svemiru izgrađenom na neistini, reći ono što se vidi ravno je otvaranju prozora. Kada je oslobođen, više nije tražio promjenu sustava izvana. Znao je da će se laž regenerirati dokle god ljudi nastave surađivati s njom. Zato će njegov prijedlog biti istovremeno tako intiman i tako politički, živjeti bez laži. Sve naučeno u zatvoru slijevalo se u tu rečenicu. Vlast je mogla kontrolirati tijela, ali nije mogla prisiliti čovjeka da vjeruje u ono za što je znao da je lažno. To otkriće, rođeno iz boli i promatranja, navelo ga je da ustvrdi da istina nije zastava, već način postojanja. Svjesno povlačenje, gesta nesudjelovanja. 1974. godine, dan prije svog uhićenja, Aleksandar Solženjicin objavio je tekst koji je sažimao cijelo njegovo moralno iskustvo. Živjeti bez laži. Tamo je doveo do svog najjasnijeg oblika već sazrelo uvjerenje. Nakon godina promatranja kako cijelo društvo uči suživjeti s neistinom, pisac je predložio minimalnu etiku. Prestati sudjelovati. Protiv laži se nije trebalo boriti silom niti ideologijom, već svjesnim suzdržavanjem. Ako bi svaki pojedinac odbio podržavati ono što zna da je lažno, cijela zgrada vlasti počela bi se teturati. Bio je to istovremeno duhovni čin i strategija preživljavanja duše. Solženjicin je shvatio da se totalitarni sustavi hrane svakodnevnim pristankom. Ne trebaju vjernike, već samo konformiste. U svom eseju objasnio je da nasilje stari, troši se i treba krinku laži kako bi i dalje stajalo. Ta laž preživljava samo kada ljudi surađuju, kada povlađuju, ponavljaju, potpisuju ili šute. Zato se njegov prijedlog nije obraćao državi, već svakoj osobi. Nije tražio marševe niti prosvjede. Tražio je zaustavljanje suučesništva. Gesta je bila jednostavna. Živjeti bez laži. Ta odluka, naizgled mala, imala je moć slomiti jezgru sustava. Tekst je nabrajao konkretne akcije. Ne napisati ni jednu liniju koja izobličuje istinu. Ne potpisivati izjave u koje čovjek ne vjeruje. Ne citirati fraze zbog pogodnosti ili straha. Ne prisustvovati sastancima gdje je neistina pravilo. Ne dizati ruku u namještenim glasovanjima. Ne ponavljati ono što savjest zna da je laž, niti javno niti privatno. Svako od tih odbijanja bilo je oblik vraćanja ljudskosti. Solženjicin ih je zamišljao kao praksu, a ne kao parolu. Nisu zahtijevali herojsku hrabrost, samo dosljednost. Bilo je dovoljno ne biti instrument onoga što je lažno. Taj prijedlog nije tražio krivce niti mučenike. Pisac je govorio običnim ljudima, učiteljima, zaposlenicima, umjetnicima, studentima. Svima onima koji su bez zlobe održavali režim svojom pasivnom suradnjom. Govorio im je da otpor ne počinje na ulici, već u savjesti. Ne sudjeluj u onome za što znaš da je laž, napisao je. Tko to postigne, iako ostaje na istom mjestu, već je prešao unutarnju granicu slobode. Jer vlast, bez tog intimnog pristanka, postaje šuplja. Ruši se iznutra, bez potrebe za sukobom. U upozorenju Zapadu Solženjicin je proširio tu ideju pred stranom publikom. Upozorio je da opasnost od laži nije bila isključiva za istok. Zapad je također bio u opasnosti da se navikne na neistinu, samo u drugom obliku, višak komfora, moralna ravnodušnost, zamjena istine pogodnošću. Podsjetio ih je da politička sloboda gubi smisao kada se ljudi odriču istine zbog straha od nelagode. Njegova poruka bila je jasna, duša može biti rob čak i u slobodnom društvu ako prihvati živjeti u samoobmani. Snaga teksta iz 1974. godine je u njegovom spokojnom tonu. Nema osude, niti dramatike. Solženjicin ne poziva na rušenje vlada, niti na izazivanje stražara. Poziva na zaštitu savjesti. Njegova etika nema ideologiju, ona je unutarnja granica. Svaka gesta integriteta otvara pukotinu u strukturi kolektivne laži. Veličina tog prijedloga leži u njegovoj poniznosti. Ne nastoji promijeniti svijet, već pročistiti odnos između pojedinca i istine. Kada mnogi žive tako, vlast gubi svoje tlo. Kada nitko ne ponavlja neistinu, neistina umire. U njegovu razmišljanju istina ne treba vikati. Njezina moć je u dosljednosti. Pustimo da se njezina domena održava bez nas, napisao je. Čin nesuradnje bio je, u suštini, čin vjere u stvarnost.
Tko se odbija ponavljati neistinu, prestaje biti dio mašinerije. Ne treba se suočavati s državom, dovoljno je povući joj dušu. To odbijanje prekida najdublji lanac, onaj koji spaja strah s poslušnošću. Sloboda ne počinje na ulici, već u trenutku kada netko odluči ne izgovoriti laž. Solženjicin je razumio da ta odluka nije bila laka. Donosila je gubitke, izolaciju, siromaštvo, ali je inzistirao na tome da je bila manje bolna nego živjeti podijeljen. Prema njegovim riječima, istina je jača od nas i oslobađa nas kada joj se prestanemo odupirati. To oslobođenje nije obećavalo uspjeh niti nagradu, samo autentičnost. U vremenu organizirane neistine, biti iskren već je bio revolucionarni čin. I ta revolucija nije trebala mase, već samo pojedince koji bi odabrali ne lagati. Njegova konačna poruka nije bila poziv na čistoću, već na odgovornost. U svijetu zasićenom propagandno, istina postaje posljednje utočište ljudskog dostojanstva. Pisac je vidio kako se cijeli sustav urušava, a da nitko nije ispalio metak. Bilo je dovoljno da ljudi prestanu vjerovati. Živjeti bez laži bila je njegova baština i njegovo upozorenje. Laž može vladati godinama, ali samo dok pronalazi onoga tko će je podržavati. Kada se duša udalji, vlast ostaje sama i sve što se činilo vječnim raspada se u tišini.